Sad ćemo zagrati jedan poseban izazov u kojem ćemo otkriti ko vlada u kući, ko je zapravo veći šef kod Krušlina. Da li Edita ili Željko, molim vas da sjednete na ove pozicije i pritom vas molim da skinete cipele. Dobro. Evo ja ću radije Edita stati s ove strane ovoga dok se skidaju cipele. Da, nemoj. Željko, jednu zadrži sebi, jednu daj meni da dam Editi. I obrnuto. Hvala. Ok. Čekaj, evo da ti dam. Ok, aha, da se ne ustaviš. Pravila igre su vrlo jednostavna. Ako je odgovor Edita, diže se ženska cipela u zrak. Ako je odgovor Željko, muška. Vidjet ćemo koliko se ti odgovori poklapaju. Samo ćemo mi to znati. Edita i Željko su okrenuti jedan drugome leđima, pa će to saznati kasnije. Će i mama sve reći je li su se odgovori poklapali. Društvo, jeste spremni? Jesmo. Ja ću se ovdje pomaknuti. Tko više vremena provodi u kupaonici? Tko ima veću tremu? Tko više spava? Tko se bolje drži dogovora? Tko je kreativniji? Tko više sluša Ivanu, dakle mamu, suprugu? Tko je mušićaviji? Tko bolje partija? Visoko su digli u zrak. Ostajem. Tko bolje pamti datume? Tko je skloniji kućanskim poslovima? Tko više prigovara? Tko prije popusti? Tko radi bolje iznenađenja? I za kraj, tko je ponosniji na ovog drugog? Evo, mislim, taj smo odgovor i očekivali. Jedan pljesak za ove naše Krušline.